On će doticati se i tih bjelovarskih branitelja i prije Domovinskog rata, kroz Domovinski rat i jedan dio priče iz današnje perspektive mladih i ljudi koji su preživjeli Domovinski rat, te njihove priče. Znači, jedna cijela priča koja će dotaknuti Bjelovar malo prije rata pa sve do danas. U izbornoj kampanji ja sam obećao da ćemo jedan poseban tretman imati i prema bjelovarskim braniteljima. Dosta se stvari, koliko znate, vezano za upravo tematiku branitelja u gradu Bjelovaru godinu dana napravilo, od ulice, dakle, koje su dečki tražili, dakle, da se imaju specijalne jedinice policije Omega, do drugačijeg pristupa prema braniteljskoj populaciji. I u biti jedno od izbornih obećanja koje sam dao na sastanku sa predstavnicima braniteljske populacije grada Bjelovara prije godinu dana, bio je to da ćemo snimiti prvi film, dokumentarni film o ulozi bjelovarskih branitelja u Domovinskom ratu. Puno napravljeno u tom pripremnom dijelu, već smo došli do nekih govornika, uključili smo tu i neke povjesničare, ljude koji nešto o tome znaju, kroz struku svoju. A evo, došao je trenutak, kako je gradonačelnik rekao, da je Bjelovar stvarno, pogotovo bjelovarski branitelji, nekako su stalno marginalizirani na nekav način, da jednostavno, to je recimo krenuo od KOS-a 10 koji ni dan danas nema, nije priznat na onaj način koji bi trebao biti priznat. Evo, kroz ovaj film ćemo pokušati i mislim uspjeti napokon bjelovarske branitelje staviti na mjesto gdje i pripadaju. Želimo pokazati šta su ti ljudi prolazili kroz taj rat, ali u svakom slučaju ne želimo izgubiti fokus na ono što u stvari je, koliko su bjelovarski branitelji značili u Domovinskom ratu, šta u stvari taj Domovinski rat je bio. I naravno, na jedan malo drugačiji način ćemo složiti pristup, znači ne onako kako se to uobičajeno radi u hrvatskim dokumentarnim filmovima koji se tiču Domovinskog rata. Proći ćemo naravno i sve akcije, bitke koje su bjelovarski branitelji prošli. U sve te neke izjave ćemo uključiti i obitelji i poginulih branitelja i neke ljude koji su samo proživljavali, znači uz svoje ratnike i branitelje, cijelu tu priču, tako da dobijemo jedan široki spektar ljudi koji stvarno mogu tu cijelu priču pričati na kvalitetan način. Također, ispred svih braniteljskih udruga ću zahvaliti gradu Bjelovaru, gradonačelniku koji je omogućio da se snima film o bjelovarskim braniteljima, što je bilo obećanje. Ću se zahvaliti i gradskom vijeću koje je odobrilo ta sredstva i Igoru koji je za to povukao najviše što je moglo se napraviti. HVIDRA je nositelj projekta, ali u suradnji sa svim ostalima članovima odbora. I po samom filmu, također kao što smo rekli, nećemo puno, to će Tibor reći dalje što je, međutim treba naglasiti da ovo nije film o gradu Bjelovaru, već o bjelovarskim braniteljima. Prošlo je puno godina od završetka filma i kroz neke razgovore smo svi došli do zaključka da je stvarno došlo vrijeme da se sa odmakom i lijepo može pogledati na cijelu tu priču koja je za nama nedavno dana. Znači, u principu što se tiče recimo tehničkih dijelova sve više manje rečeno, naša ideja cijelog filma je u principu napraviti jednu, možda to malo čudno reći, ali emocionalno lijepu toplu priču, iako se radi o ratu, priča koja će pratiti kroz znači, ljude prije rata koji su bili u školi, na poslu, na polju, nije bitno, jer jednom su otrgnuti od svih tih svojih nekakvih života i bačeni su u ratni vihor. Znači, kroz emocije tih sugovornika koji će biti 15-ak, možda i više, ćemo proći ne na način da pričamo osobne priče, nego kroz tih 15 sugovornika želimo dobiti priču svih branitelja grada Bjelovara.